Zorica Radaković. Muškarac. Muškarac mora biti markantan. Čak nije nužno da bude visok, ali mora zračiti. Prvo pogledam ruke, oči i guzu, a onda ga odmjerim cijelog. Onda oči moraju biti duboke, mračne, lude, žive. Jako mi je važan pogled muškarca. Upravo se u njegovom pogledu vidi je li on siguran u sebe. A ako jest, to me obara s nogu. Ruke i glas mu također moraju biti muževni. Jako su mi bitne i ramena. Bavio se on ili ne bavio sportom, ramena moraju biti široka, razvijena, što mi pruža zaštitnički dojam. Ruke moraju biti profinjene, s dugim prstima, a guza mala, nabildana, kao u prinsa. Jako mi je bitan i miris. Ne smije mirisati na konje i znoj, treba mirisati lijepo, upotrebljavati kvalitetne dezodoranse. Mislim, muškarac mora biti i uredan, brinuti se o sebi. I ne smije biti mršav. Nikako ne volim mršave. Svi su moji bili malo jači, no bili su toliko zanimljivi i različiti. Da ih je okupiti, teško bi se otkrilo što me kojemu privuklo.